Blagdan Sveta tri kralja ili Bogojavljenje jedan je od najstarijih katoličkih blagdana. Njegova simbolika je dobro poznata, a vjernici ga nerijetko doživljavaju i kao prigodu za zahvaliti svima onima koji su im bili pri ruci u svakodnevnom življenju. Tako je i u Župi Fojnica, mislim slavljem u Samostanskoj crkvi Duha Svetoga proslavljen blagdan, koji po važnosti ide rame uz rame s Božićem, a poslije misnog slavlja gvardijan Franikica Vujica sa subraćom je priredio tradicionalni ručak za prakarature, želeći im zahvaliti za suradnju i pomoć. Razgovaramo dakle o onome što smo doživljavali u tijeku blagoslovano, što onda o planovima koje planiramo za ovu godinu i o svim bitnim temama u našoj župnoj zajednici. Evo, to je taj prakaraturski ručak. Dakle, osim župnog i pastoralnog vijeća i prakaraturi koji vam pomažu tijekom cijele godine, i oni sudjeluju u kreiranju nekog života župne. Apsolutno, oni su upoznati sa svim što se događa. Mi imamo u najnovije vrijeme u svim župama u Bosni ekonomska vijeća, pastoralna vijeća, ali također nismo zanemarili oni prakarature koji imaju. To su znači prvi suradnici, oni su nama uho, čujemo što se događa u župi, gdje ima kakve potrebe u župu, da nama prakaraturi jave, mi preko toga i pomažemo na osnovu njihovih izjava, odnosno zapažanja koje imaju u svome kraju, u nekome selu. A onda isto tako kad posjećujemo bolesnike, kad posjećujemo za blagoslov kuće i u bilo kojim drugim okolnostima, oni nama tu pomažu. Najprije se konzultiramo s njima, pa onda idemo dalje. Tako da su oni zapravo najvažniji, odnosno prvi pomoćnici nas fratara ovdje. Ja. Na ručku je bilo 30 fojničkih prakaratura. Ništa im nije teško učiniti za opći napredak župe i župljana, izjavili su. Naj sam stariji od ovih prakaratora. Nije da sam po godinama, naj sam prije stupio u to. Davno je bilo. Koviću, koliko ste vi prakaratur godina? Pa kasno ste vratio posle rata. Sa posljednju 15 godina. Kako je surađivati i sa svijetom i sa svećenicima? Kad dobri svećenici, lako je onda surađivati. Samo i treba slušati i poštivati, nema problema nikakvih. A župljani? Molim? A župljani? A župljani, da ne kažem, najbolji dokaz kad se blagostiva i kuće. Sve, svako otvori širom i srca i vrata. Pa ima jedno 20 godina, tu je to negde, eto, ja se zahvaljujem na usluzi koji ste nas pozvali, zahvaljujem se i svećenicima i vama što dežurate oko nas, eto tako reći. Dobro, vi stvarno radite jedan lijep plemen posao. Kako župljani gledaju na to? Ja mislim da je i župljani kao cjelokupno da su zadovoljni. Sad, ko nije zadovoljni, ne kaže nama, pa ćemo se mi popraviti. Ako može tako, ja. Kako je biti prakaratur? Je li teško? Bolja. Bolja samo radi. Sve poslove bolja radi. Ako imaš volju, bit ćeš nešto. Ako nemaš volje, nema renika biti. Molim. Ja sam ovdje učio se svirati. I sve instrumente sam, Žičan je svirao, pokojni Franina je mene učio, to je ono, izvršio samo sebi ubistvo, tu sam se plaku i dan, danas, svaki dan, vjerovali ne, izmolimo se naš za pokojnim duh. Za Franina? Da. Ali ne marem svira sad što sam isekao prse i tako, eto ti, to je sve bilo. Fojnički gvardijan Franikica Vujica je svoje prakarature u kratkim crtama upoznao s planiranim aktivnostima za ovu 2013. To su nastavak radova na uređenju samostanske knjižnice onoliko koliko sredstva budu dozvoljavala, promjena krova na filijalnoj crkvi u Ščitovu, unutarnje uređenje filijalne crkve na Otigošću, postavljanje i drugog zvona na tornju crkve u Gojevićima, organiziranje simpozija u povodu 200 godina otkako je fra Augustin Miletić postao apostolskim vikarom, organiziranje obilježavanja 20. godišnjice ubojstva Franikice Milićevića i fra Leona Migića, a naravno i poticanje i vođenje akcija humanitarne naravi, po čemu je Župa Fojnica nadaleko bila poznata u 2012. neće izostati ni u ovoj 2013. godini.